Središnja izložba programa Dopo Lavoro projekta EPK Usijano more u Ekspordrvu sinoć je primila zadnje posjetitelje. Zbog velikog interesa javnosti određene su čak tri stručna vodstva. Pa jako je zanimljiva i drago mi da je u Rijeci, da je u sklopu Europske predstavnice kulture. Bilo je zanimljivo i vodstvo i krivo mi kup su što neću cijelo pogledati jer samo jedan postav traje 3 sata, a ima tamo desetak elemenata. U protekla 2 mjeseca koliko je trajala i unatoč ograničenom broju posjetitelja, Usijano more pogledalo više od 3000 ljudi iz raznih krajeva Hrvatske. Mislim, izložba je stvarno super. I malo te osvijesti zapravo o nekoj realnoj situaciji u kojoj ne razmišljamo jako puno i o toj elektronici i o svemu, ono, tim offshore računima i tako dalje. Tako da meni je zapravo zanimljiva i već dugo smo, jedanput smo zapravo došli do ovdje, međutim padala je kiša i nestalo je struje. I jučer mi jedan kolega iz Rijeke podsjetio da je danas zadnji dan i rekao moraš to otići vidjeti. Tako da evo ga, tako da smo danas na zadnji dan, ali uspjeli uhvatiti prije možda evo ga idućeg lockdowna. Izložba predstavlja radove 15 svjetskih umjetnika koji se bave neuobičajenim i radikalnim pojavama koje se vežu uz more, poput rudarenja na velikim dubinama, podizanja razine mora, skrivenim offshore oazama ili pak poslovima čišćenja podataka korporacija. Danas se skupilo više ljudi, ono, čuli su da je zadnji dan, tako da smo danas imali 3 vodstva, sva su bila popunjena. Očito interes postoji. Jako su pozitivni dojmovi jer mislim da se izložba da iščitati ono, na različite načine, jel, kao neki ono, umjetnički događaj. Sadržajno je ljudima jako isto pristupačno i zanimljivo jer govori o temama koji se svi nas tiču, a iz ovih stručnih krugova nam dolaze stvarno krasne, ono, kako bi rekao, ocjene o tome da se radi o jednoj najboljih izložbi u Hrvatskoj uopće. Utjecaj pandemije koja ostavlja posljedice na svim razinama nije mimoišao niti ovu izložbu. Na ovu izložbu se jako odrazilo zapravo zato što je ona od početka bila mišljena kao neki tip magneta za međunarodnu publiku i korona je utjecala na to da te publike zapravo i nema. Ono, ljudi se vrlo malo kreću da se kreću ono kad moraju. Ono. Znači, to je po meni velik bio udarac za cijeli EPK programa, mislim pogotovo za ovakav tip programa, znači velikih nekih izložbi. U Eksportu se još uvijek može pogledati izložba Fiume Fantastika, Fenomeni grada, koja je središnja izložba programskog pravca Slatko i slano.